subota. Četiri 23 ujutro, 23. veljače. Snijega u Pazinu, na mjestima gdje se topio 16-17 cm, na mom balkonu 23, bliže okolica Pazina, show program. Nema ni mladih toliko vani. Puno njih se prestrašilo snijega, a da ga je konačno napadalo, je, bome je. Probamo staviti na ruku. Klik. Idila, prava idila. Ovo je gušt. Gušt. Ili Moris. Gušt. Fantazija. Obožavam snijeg. Yeti. Snježni čovjek. Show program. Jučer je bio Sipović u Pazinu. Cijeli grad su očistili. Do 9 ujutro. Ono kao će Bandić rekao u Zagrebu. Post ćemo snijeg ako treba. U Pazinu su ga jučer stvarno pojeli. Baš me zanima što će biti jutros. Da li će to počistit? Mislim da neće. Ovo je super. Ralica. Vrijeme je za poći spavat. Ulica Vrtlišće. Moja ulica. Ko u bajke. Tina, volim te. Umjesto volim, volin. Klinci, ja?